20 minuta oluja će dosegnuti svoj vrhunac. To je naš trenutak. Spremni smo. Viktore! Viktore! Znam da si unutra, Viktore! Profesore, dragi. Frankenstein. A sigurni ste da želite ući? Već sam vam rekao, uvjeti na fakultetu nisu dovoljno sofisticirani i precizni za moje pokuse. Ova oluja je kao stvorena za tvoje naume o kojima si govorio. Oluja je fantastična. Još malo i sve tajne neba i elektriciteta, a ovog puta sam spreman. Ajde, molim vas, skinite te kapu. U redu. Inzistiram. Odavde bi pogled trebao biti savršen. Viktor, što se događa? U svo dužno poštovanje, profesore. Od vas sam mnogo naučio o ljubičastim zrakama i o ultraljubičastim zrakama, za koje vi simpatično mislite da imaju najjaču boju u spektru. Bili ste u krivu. Ovdje sam, uz pomoć ove mašinerije, otišao korak dalje i otkrio zrake koje su dale život na početku svijeta. Viktore, zato su potrebni dokazi. Strpite se. Imat ćete ih još večeras. U početku sam eksperimentirao sa mrtvim životinjama. Nakon detaljnog proučavanja ljudske anatomije, prebacio sam se na ljudske organe. Srce je otkucavalo 3 tjedna. No, Viktore, fotografija nije dovoljan dokaz. Ali čovječanstvo još nije spremno za pokretne slike, profesore. A sada namjeravam te iste zrake koje daju život usmjeriti u ovo tijelo i obdariti ga životom. Šav. I posljednji dodir mozak. Mozak mrtvog čovjeka koji čeka da oživi u ovom tijelu koje sam napravio svojim rukama. Svojim vlastitim rukama. Prvo uništi, pa stvori. To je od uvijek bio tvoj bolestan san. San luđaka! Luđaka, kažete? Sad ćemo vidjeti tko je luda, tko ne. Sjednite, profesore, trebate biti strpljivi. Viktore, tvoje istraživanja su postala opasna, pa i za tebe. Promijenio si se, tvoj duh je nestalan, tvoja suluda ambicija. Posljednji test, profesore. Elektrode spremne, baterije spremne, prekidači. Spremni. Još samo malo. Viktore, priznajem ti. Tvoja istraživanja i na području galvanizacije i na području elektrobiologije daleko su nadmašila naše teorije, što više, opovrgnula su ih. Viktore, vjeruj. Dokazi, profesore. Dokazi. Sad, stani.
stvarno misliš da možeš, da smiješ udahnuti život mrtvom tijelu? Smiješni ste. Ovo tijelo nije nikad bilo mrtvo. Nikad nije ni živjelo. Ja sam ga stvorio, ja svojim vlastitim rukama od tijela koje sam izvlačio iz grobova, sa vješala od asvuda. I meni ne vjerujete. Dođite i uvjerite se sami. Mrtvo, ha? Kakva scena! Jedan ludi čovjek i jedan normalan promatrač. Dragi Viktor, ovo tvoje stvorenje, ovo čudovište, bilo bi onako preopasno. Morali bi ga držati pod ključem. Možda i ubiti. A ipak mislite da mogu? Dragi mladi kolega, zapamtite moje riječi. Smatrali bi ga opasnim. Opasnim. A jadni stari profesore. Zar se niste nikad usudili napraviti nešto opasno? Gdje bi bili da se nitko nije usudio zapitati što se skriva s druge strane? Da vas nikad nije zanimalo što se to skriva iza oblaka, iza zvijezda, što to omogućuje drveću da procvjeta? Što pretvara tamu u svjetlo? Evo da mogu odgovoriti na makar jedno od ovih pitanja. Primjer, što je to vječnost? Ne bi me bilo briga što me vi ili bilo tko drugi naziva ili smatra ludim. Mm.